Dana 4. prosinca ove godine u zgradi uprave HŽ Infre u Zagrebu održana je zajednička konferencija za medije HŽ Putničkog prijevoza, Carga i HŽ Infrastrukture. Teme konferencije bile su novosti u voznom redu za ovu i sljedeću godinu, procjene rezultata poslovanja u 2012. te očekivanja za 2013. godinu. Donosimo najvažnije dijelove izlaganja uz napomenu da je izjava o presudi 6% takva kakva je bez skraćivanja. Ova godina za Hrvatske nacionalne željeznice bila je zapravo godina izazova, godina pokretanja, rješavanja dugo zaboravljenih problema koji su u prethodnom razdoblju gurnuti duboko pod tepih. U 2013. morat ćemo uskladiti cijene, jer 5 godina cijene u Putničkom nisu dizane. HŽ Cargo je tržišni lider u regiji, u jugoistočnoj Europi. Prema podacima Međunarodne željezničke organizacije ostvarili smo najbolje prijevozne rezultate. Imamo doduše pad prijevoza, ali on je najmanji od svih željeznica u okruženju. Moram isto tako naglasiti da nam se počela dešavati i naplata kupovanja socijalnog mira iz proteklih godina. Naime, dešavali su se neki propusti u poslovanjima proteklih uprava, pa je tako izgubljen jedan sudski spor sa socijalnim partnerima. On je izgubljen još u vrijeme prije dolaska ove uprave. Težina tog sudskog spora je preko 170 milijuna kuna i ako radnici krenu u naplatu svojih potraživanja, HŽ Infrastruktura bit će dovezena u vrlo tešku poziciju, ne i bezizlaznu, ali znači ta isplata znači će jedan veliki teret za HŽ Infrastrukturu. Tih novaca nema u državnoj blagajni, nisu predviđeni za takvu namjenu. Mi smo cijelu ovu godinu amortizirali takve manje udare, pa smo platili 7,5 milijuna kuna neiskorištenih godišnjih odmora iz 2009. i podnijeli niz drugih sličnih manjih tereta, ali ovo će biti onako na rubu naših mogućnosti. Bićemo prisiljeni, ako dođe do toga, i stoga ovim putem bi ja zamolio radnike da pričekaju konačnu odluku Vrhovnog suda, s obzirom da se Infrastruktura žalila Vrhovnom sudu i želi da vidi i taj zadnji korak šta je moguće učiniti. I bez obzira na to šta je sudska odluka ovog trena izvršna i ljudi mogu zatražiti da im se ta potraživanja isplate, ja bih molio da sačekaju odluku Vrhovnog suda, da ne bi došli u situaciju da ta sredstva moraju poslije vraćati ako ona ne bude u skladu sa sadašnjom presudom. Isto tako moram naglasiti da ćemo biti prisiljeni izlučiti povećani tehnološki višak u sljedećoj godini kako bi amortizirali taj udar, tako da postoji solucija da djelatnici direktno utječu na sigurnost svojeg radnog mjesta ili radnog mjesta kolege sa kojim rade. Tako da bi molio za još malo strpljenja, znači do odluke Vrhovnog suda da se ne pokreću takvi postupci naplate štete. Inače, za vašu informaciju, prosječno po radniku riječ je o 25.000 kuna bruto 2 koliko bi trebali dobiti. O čemu je riječ? Riječ je o tomu da je bio potpisan aneks kolektivnog ugovora za povećanje plaće od 6%. Uprava koja je tada bila aktualna nije učinila sve što je trebalo i nije pokrenula sa socijalnim partnerima, znači potpisivanje jednog aneksa gdje će se kazati da se tih 6% neće isplatiti. Isto tako, nerealna stavka o povećanju 6% plaće svake godine unesena je neposredno prije parlamentarnih izbora u kolektivni ugovor HŽ Infrastrukture, tako da smo prisiljeni svake godine sa socijalnim partnerima pregovarati o tome da smo ušli u recesiju, ušlo se bilo i tada kad je potpisivan kolektivni ugovor, i da nema mogućnosti za nikakvo povećanje od 6%,
i da smo presretni što smo u stanju redovito servisirati, isplaćivati plaće svojim zaposlenicima. Ako želite bilo kakva dodatna pojašnjenja, možemo vam ih dati u našim materijalima. Isto tako u infrastrukturi priprema se pokretanje sudskih postupaka protiv svih odgovornih osoba u nadzornim odborima, u upravama i pregovaračkim timovima koji su svojim propustima doveli do toga da infrastruktura, direktno znači neposredno, a posredno i Hrvatska država pretrpi takvu štetu.